Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. U današnjem videu reći ćemo nešto više o tome gdje i kako igrati loto igre. Loto je igra na sreću koja postoji već stoljećima, iako u svojim ranim oblicima nije bila ovako uređena kao danas i nisu se uvijek koristili isključivo novci kao ulog. Danas je igra dosegnula svoj vrhunac i ima mnogo naprednih značajki. Najbolja od njih je svakako ona koja igračima dopušta da loto igre igraju preko interneta. No izbor je zaista velik, pa se postavlja pitanje gdje igrati loto online. Ako ste ljubitelj hrvatskih lota kao Loto 6 i Loto 7, njih možete igrati jedino na stranici Hrvatske lutrije jer je ona priređivač tih izvlačenja. Od ostalih lota, na stranici lutrije još možete zaigrati jako popularni Eurojackpot. Netko bi mogao pomisliti da je to što se tiče loto igara u Hrvatskoj, ali poprilično bi se prevario. U hrvatskim kladionicama danas se može igrati neka od najpopularnijih svjetskih lota, a igrači čak mogu sami birati zemlju čiji loto žele isprobati. Primjerice, jedan od najpopularnijih lota je talijanski Win for Life, u kojem se izvlačenja odvijaju praktički svakih sat vremena. Igrači pritom mogu birati koliko brojeva žele pokušati pogoditi, a svaki broj ima svoj koeficijent. Ovisno o količini odabranih brojeva, potencijalni dobitak računa se kao i na sportskom listiću, gdje se svi koeficijenti množe međusobno, a zatim s ulogom. Jedino što bi igračima preporučili kod odabira koji loto igrati je da dobro istraže pravila svakog od njih, šanse za dobitkom i mjesto na kojem se mogu igrati. Jednom kada ste odabrali, više vas ništa ne sprječava da uživate u toj zabavnoj lutrijskoj igri koja nudi neke ogromne dobitke. S time ćemo zaključiti ovaj kratki video, a ako volite ovakve i slične sadržaje vezane uz kasino, kladionicu i lutriju, pozivam vas da se besplatno pretplatite na naš kanal. Do idućeg videa želim vam puno sreće u najdražim igrama i podsjećam vas da igrate odgovorno.